karata se obavlja također kroz aplikaciju, ali uz prethodnu registraciju na web portalu ZET-a. Potpuno smo svjesni da će ovo biti vrlo interesantna jedna nova usluga, pogotovo mlađim korisnicima. Međutim, ostale skupine svakako vjerujem da će i one naći interes u korištenju ove aplikacije i da si olakšaju kupnju karata za ZET-ove usluge. Povijesti ZET-a je prvi puta u povijesti ZET-a će građani moći kupiti tramvajsku kartu i autobusnu kartu putem svog mobilnog telefona i moći će zapravo imati kartu za javni prijevoz na mobilnom uređaju. Ovo je samo jedan od niza zapravo projekata koje imamo kako bi digitalizirali što gradske usluge, što komunalne usluge, tako da evo, doista mi je drago da će građani moći danas već skinuti i mogu u ovom trenutku skinuti većina građana koji koristi Google Store. Znači, u Google Store mogu skinuti mobilnu aplikaciju Moj ZET i već početi koristiti ovu uslugu. Danas do kraja dana ili najkasnije sutra bi i Apple Store, znači za korisnike iPhone uređaja, isto tako treba odobriti aplikaciju, pa će i oni isto tako moći uskoro isto tako koristiti ovu uslugu. Kupljivanja karata, evo sad gradonačelnik je svoje vremena rekao da je točno iznos prireza taj koji se da za ZET-u. Sad s ukidanjem prireza hoće li biti manjka pa će se kratko skupiti karata. Pa nismo razmatrali nikako u ovom trenutku povećanje karata ZET-a zbog prireza. Ono što smo rekli jest da trenutno subvencija grada Zagreba ZET-u je otprilike oko 1 milijardu kuna godišnje. Znači, širenjem na, ne znam, lokacije tramvaja i sljedeća nadoplata, kolika je bila sad nadoplata za upgrade aplikacije? Da, to su tehnički podaci koji ne mogu odgovarati. Ono što znam je da taj cijeli projekt koji je započela prošla vlast smo nakon nekog vremena završili. Nije tehnički, konkretno sam na cijenu mislio kolika je sad bila nadoplata i hoće li biti budući kako se nadograđuje dalje. Opet, da li će biti nadoplata, to su opet povezano sa tehničkim elementima, da li je potrebno raditi izmjenu ugovora ili što već, to ne mogu u trenutku reći. Ali ono što mogu reći je da ćemo dalje raditi na unapređenju mobilnih aplikacija, mobilnih usluga i u ZET-u i u drugim poduzećima, pa isto tako i vezano za praćenje u realnom vremenu i planiranje putovanja. I to je ono što se Google Maps i tako dalje ćemo imati i dalje uskoro više vijesti i u tom smislu.